Muftija Sarajevski u posjeti Medžlisu islamske zajednice Kakanj. Sarajevski muftija dr. Nedžad Efendija Grabus sastao se sa različitim vjerskim službenicima u Kaknju. Medžlis islamske zajednice Žepče uručene 44 stipendije iz Fonda za stipendiranje nadarenih i socijalno ugroženih učenika i studenata. U Žepču uručene su 44 stipendije iz Fonda za stipendiranje nadarenih i socijalno ugroženih učenika i studenata sa područja ovog Medžlisa. Ukupna vrijednost stipendija iznosi 31.000 konvertibilnih maraka. Njemačka, najveće odlikovanje grada Vitena, dodijeljeno predsjedniku džemata Edhemu Kadriću. Hadžija Edhem Kadrić je prvi musliman koji je primio zlatnu značku grada Vitena u Njemačkoj, koja se dodjeljuje najzaslužnijim građanima za njihov trud na polju građanskog angažmana. Predstavnici Francuske fondacije posjetili odbor za međureligijsku saradnju u Zenici. Upriličena je petodnevna posjeta odboru za međureligijsku saradnju u Zenici. U Tuzli počinju pripreme za organizaciju konferencije o genocidu u Srebrenici. Za narednu godinu planirano je održavanje međunarodne konferencije o genocidu u Srebrenici. Danas je održana sjednica na kojoj su, između ostalog, donesene odluke o metodama rada za izradu istraživačkih studija za pripremu konferencije. Na ahiret preselio bivši sabornik islamske zajednice dr. Davud Zahirović. Dr. Davud Zahirović, osnivač fabrike lijekova Zada, preselio je na ahiret. Bio je jedan od najvećih donatora Tuzlanskoj medresi, ali i veliki donator u Bosni i Hercegovini za izgradnju vjerskih objekata, škola i bolnica. Opširnije u večerašnjim Bir aktualnostima. Ostanite uz naš program. Eselamu alejkum.